Hrvatskoj. Izlazim van, izborni je dan. U lijevoj našoj deset je izbornih jedinica. Četiri zastupnika u svakoj sredina. Glasaj! Pripadnici manjina iz svih naših sredina. Glasajte za opću listu ili za vaše kandidata. Domovina širi vrata! Glasaj! Domovina širi vrata! Glasaj! Biračice i birači, informirajte se o listama i kandidatima u svojoj izbornoj jedinici. Glasati u ime druge osobe kao i utjecati na druge kako će glasati protuzakonito je. Ne zaboravite osobnu iskaznicu ili putovnicu. Neka se glas građana čuje.